Evo, čekamo još 20 sekundi. Možete malo veći luk napraviti. Možete tu sad. Da, možete. Ajde, korak izloš malo. Da, neka. E, hvala ljudi. Aktivisti Zelene akcije su se danas okupili ovdje na trgu kako bi zatražili od vlade Republike Hrvatske zaustavljanje procesa izdavljanja novih koncesija za gotovo 3/4 kopnene površine Republike Hrvatske. To je jedan proces koji u kontekstu klimatskih promjena u 21. stoljeću, u jednom kontekstu u kojem trebamo dekarbonizirati cijelu ekonomiju, jednostavno nedopustivo. Isto tako ovdje još jedno ponavljamo i naš zahtjev koji smo izgovorili već nebrojno puta, a to je zahtjev za smjenom ministra fosilnih goriva Tomislava Ćorića, jer on u ovom kontekstu jednostavno zanemaruje aspekt zaštite okoliša. I ja mislim da jednostavno i cijeli lobby fosilnih goriva je jednostavno preuzeo kontrolu nad ministarstvom energetike i zaštite okoliša. Ovaj proces koji je trenutno otvoren, znači ovdje se radi, ko što možete vidjeti na mapi iza nas, o 3/4 površine Republike Hrvatske, znači području od Vukovara, Srijema, Čakovca, Međimurja, Delnica, Gorskog Kotara, cijele Like, cijelog pojasa Dinarida pa sve do Dalmatinske Zagore, koje su doslovno stavljenje na bubanj. Jedan dio tog natječaja za sjevernu Hrvatsku je već završio. Čekaju se imena naftnih kompanija koje će dobiti koncesiju eksploataciji nafte i plina na 30 godina. Dinaridi, taj natječaj je otvoren do 10. rujna. Mi se stvarno nadamo da će kao prvo javnost u ovim putem i ovom akciju, to nam je bila prvenstvena ideja, postati informirana, pošto i ministarstvo i vlada, za razliku od, ako se sjećate, kampanje SOS za Jadran, gdje su se itekako hvalili svakim korakom te kampanje, ovdje skrivaju svaku informaciju duboko na stranicama Agencije za ugljikovodike. Jednostavno, javnost nije upoznata da su njihovi gradovi, općine, rijeke, planine, jednostavno unutar koncesijskih područja za naftu i plin. Ovo sve se događa u godini kad Hrvatska donosi i energetsku strategiju, znači strategiju energetskog razvitka do 2030. godine, koja je apsolutno siromašna obnovljivim izvorima energije. Ponavljam, nalazimo se u kontekstu gdje jedna Finska kaže da će za 100% dekarbonizirati svoju ekonomiju do 2035. godine. Premijer Plenković i ministar Ćorić nas uvjeravaju da ćemo mi 2035. i 2040. ostati jedna plinska i naftna velesila. Znači, ovdje se radi o apsolutno manjku vizije, manjku strategije, manjku brige i za okoliš i za klimu, a mislim da je to nedopustivo, a pogotovo ponavljam kontekst u kojem su klimatske promjene u zadnjih godinu dana, u zadnje dvije godine postale prvorazredno političko pitanje, gdje se mladi širom svijeta bave ovom temom, aktivirali su se ovom temom i mi ovim putem pozivamo i građane Republike Hrvatske da se aktiviraju i konstruktive u ovom, ja bih rekao, barvom slučaju. Kolegica Marija Mileta, samo još malo oko klime. Marija Mileta iz Zelene akcije, koordinatorica kampanje protiv LNG terminala. Ja sam htjela nadodati da zapravo energetska strategija koja je trenutno u procesu donošenja zapravo se temelji na plinskim projektima, ne samo LNG terminal, već i jadransko-jonski plinovod i mnogi drugi projekti. I to pod izgovorom kako je plin tranzicijsko gorivo i da nam treba još idućih nekoliko desetljeća, što je zapravo obmana koju koristi i prodaje fosilna industrija kako bi dalje nastavili raditi to što i dalje rade, naime zamjena jednog fosilnog goriva drugim. Ono što se zapravo malo o čemu se zna i o čemu se govori je sama štetnost plina kao fosilnog goriva. Nedavno istraživanje su pokazala da je zapravo plin, a prvenstveno LNG, odnosno ukapljeni prirodni plin, prljavi, odnosno ili jednako prljav kao sam ugljen. Ponavljam da je prljav kao ugljen.